Uputila sam dopis predsjedniku Vlade Plenkoviću sa zahtjevom da se očituje o politici hrvatske vlade. S obzirom na to da smo svjedoci kako dijelovi hrvatske vlade izravno kleveću hrvatsku državu i narod. Vlada se mora očitovati u svezi svojega odnosa prema presudama međunarodnih sudova, to jest Međunarodnog suda za ratne zločine bivše Jugoslavije, Međunarodnog suda pravde, te glede poštivanja ugovora o Europskoj uniji, koji je Hrvatska potpisala kad je pristupila u tu zajednicu, a iz kojeg prolaze i obveze. Jedna vlada ne može imati dvije politike. Naprimjer, u njemačkom ustavu je zapisano da kancelar određuje smjer njemačke politike. U našem slučaju postoji koalicijska vlada, a jedan od koalicijskih partnera je iznimno vrijedan u kolektivnom vrijeđanju hrvatskog naroda, to jest svih hrvatskih građana. To je gospodin Pupovac. Dotični svojim djelovanjem negira presudu Međunarodnog suda o genocidu u Srebrenici. On negira presudu Međunarodnog suda pravde u svezi agresije Republike Hrvatske, Republike Srbije na Hrvatsku. On se bogati iz proračunskih hrvatskih sredstava, pri čemu postoje ozbiljne optužbe za korupciju. To su sve kaznena djela, a hrvatska vlada na to šuti i time sudjeluje u tim protuzakonitim rabotama. Milorad Pupovac, simpatizer Ratka Mladića i Mile Martića, uz potporu Plenkovića i njegove HDZ-ovske vrhuške, konstantno iznosi laži iz Drugog svjetskog rata. Motiv tog scenarija je jasan, na taj se način ne govori o domovinskom ratu i zločinima koji su počinili njegovi sunarodnjaci. Jer ako se bude govorila istina, Pupovac i njegovi nalogodavci gube kontrolu nad Hrvatskom koju danas imaju. Naravno da njega ne zanimaju problemi naših srpskih sugrađana, već ga zanimaju njegova osobna vlast i privilegije. Po tom scenariju hrvatski se narod mora stalno opravdavati, što bi rekli biti kuš, a istovremeno porezni novci odlaze u Pupovčeve kanale preko kojih se onda opet blati Hrvatska. Pupovac i Plenković provode scenarij po kojemu postoje zabranjene teme, te bilo kakvo argumentirano propitkivanje i demokratsko djelovanje nije moguće, a oni pak rijetki koji se usude demokratski djelovati putem njihovih korumpiranih medija proglašavaju se kao najcrnijem totalitarnom vremenu, društvenim neprijateljima, nedemokratima i ostalim pogrdama. To je ona poznata situacija kada piroman glumi vatrogasca. Hrvatskim građanima se osporava pravo koje imaju Litvanci, Estonci, Letonci, Francuzi ili Poljaci, te nam je namijenjena uloga biti podstanarima u vlastitoj kući, a da pritom imamo najviše poreze, da moramo tolerirati korupciju, te im dedem za sve te protuzakonite rabote trebamo još i pljeskati. E ja im poručujem, taj film neće gledati. Podsjećam hrvatsku javnost da je taj Pupovac još 1992. godine optužio hrvatsku državu da je pokrstila 11.000 srpske djece. To je bila dokazana i dokumentirana laž, a razlog zašto ta kleveta nije procesuirana leži u činjenici da je glavni državni odvjetnik u to vrijeme bio Vladimir Šeks. Inače, za Vladimira Šeksa se govori da je nekada imao kodno ime Sova. Sprega Pupovca i Šeksa na štetu Hrvatske traje i dan danas. Plenković je dužan kao predsjednik vlade očitovati se na ova moja pitanja i neka se ne zanosi gospodin Plenković da će me prijetnjama, omalovažavanjem ili etiketiranjem zašutkati. Upućujem vas na trenutačni slučaj s češkim predsjednikom Milošem Zemanom, protiv kojega češki senat utvrđuje okolnosti je li počinio kazneno djelo veleizdaje. Hrvatska vlada je dužna raditi za hrvatsku državu, a ako radi protiv hrvatske države, onda će zato, kao i na primjeru Češke, morati odgovarati. Mi smo europska država, pred zakonom moramo biti svi jednaki i samo ćemo na taj način postići željeno blagostanje, ali i društveni mir. U ostvarivanju tih prava neće nas zaustaviti nikakvi Plenkovići, Pupovci, Šeksovi i ostali akteri koji žele oduzeti hrvatskom narodu pravo koje u ostalom imaju svi hrvatski i drugi narodi u Europskoj uniji. Dame i gospodo, ako imate dodatna pitanja,